Još moram pozdraviti i zahvaliti našem snimatelju Draženu Mikiti koji je stigao evo u zadnji čas. Hvala. Hvala i turističkoj zajednici grada Zaprešića na ustupanju ovog prekrasnog prostora Vršilnice i direktoru gospodinu Toniju Gajnti koji se ispričao također zbog bolesti. No ovdje je ispred turističke zajednice gospodična Anđela Pranjić, turistička informatorica koju također pozdravljamo. Čvrsta kao stijena i iskrena do bola. A iza te čvrste stijene krije se veliko srce koje ne poklanja svima. Samo onima koji je duboko dotaknu. Ovako naša autorica Sandra doživljava poštovanu profesoricu Silviju Bosne, promotoricu, a inače prvu pročelnicu za društvene djelatnosti grada Zaprešića koju pozivam da nam u svom stilu uputi nekoliko riječi. Kako i na koji način je ona doživjela našu Sandru? Poslušajmo biografiju autorice. Sandra Petrš, multitalentirana nagrađivana umjetnica, spisateljica, pjesnikinja, koreografkinja, glumica, plesačica, članica HDS Zampa i Guzipa, tekstopisac, autorica glazbe i pjevačica, a neko vrijeme radila i kao urednica jednog portala. Sandra Petrš, bivša je zlostavljana djevojčica i žena,
2014. godine, kao prva žena u Hrvatskoj, tako kažu, prozvala je javno sve svoje zlostavljače i napisala autobiografiju Sandročka zlostavljena u izdanju Profila i tadašnje urednice Sandra Kosinić-Mlakar, koju je predstavila 2015. na Interliberu u Zagrebu. Osim spomenutog autobiografskog romana ispovjedne proze, Sandra je objavila još šest knjiga u zadnjih 8 godina, kada se uzme i Tesla, je tako? Istina, to sam ja, duša nedokučivih svjetova, Hvala, te Madonine misli, naslovi su četiriju objavljenih zbirki pjesama. Istinite priče zlostavljeni, to je pak roman ispovjedne proze, čije izdavanje podržala i bivša predsjednica Republike Hrvatske, Kolinda Grabar-Kitarović, a predstavljen je na Interliberu 2018. U toj knjizi sudjelovale su žrtve zlostavljanja, koje su Sandrino ohrabrenje i podršku odlučile same napisati svoje priče. Sandra Petruš idejna je začetnica i glavna urednica međunarodnog zbornika Kroz nove do svjetlosti, posvećenom Nikoli Tesli. To je hvalevrijedan projekt koji je realiziran 2021. godine u suradnji s udrugom Kulturosfera i Milivojem Pašićekom i udrugom umjetnika Vjekoslav Majer. Sad nagrada je mnoštvo, zaista dobitnica je pjesničke nagrade prvog stupnja Udruženja romskih književnika Branislava Bajsko-Puša 2016. godine, 2018. pak dobiva međunarodno priznanje za doprinos u borbi protiv zlostavljanja žena i djece, za što je dobila specijal povelju Vahorovu zvezdu kao predstavnica gostujuće države Hrvatske što se tiče doprinosa u pjesničkom svijetu. Istu dodjeljuje umjetnički klub Vlahor iz Požarevca, čiji je predsjednik gospodin Boban Pavlović. 2019. godine Sandra Petrž ušla je u antologiju svjetskih književnika, 2020. godine dobila je kao priznanje certifikat Svjetskog književnog saveza iz Rumunjske. Iste godine dobila počasni doktorat iz književnosti Instituta europskih Roma za studije i istraživanje zločina protiv čovječnosti i internacionalnog prava doktoranda Bajrama Halitija. Te je jedna od petero ljudi u svijetu koja je dobila i dvije književne nagrade 2021. godine u Kairu u Egiptu od Internacionalnog pjesničkog foruma za mir. Zatim predsjedništvo Tri Dubrovkinje i Udruga pjesnika i ostalih umjetnosti dodjeljuje joj zahvalnicu za promoviranje hrvatske umjetnosti i kulture za samostalno stvaralaštvo u 2018. i 2019. godini za borbu protiv nasilja nad ženama, te za promoviranje istoimene udruge na svim razinama. Angažirana je i u kazališnoj predstavi Posljedice kao glumica i u toj predstavi se između ostalo koriste neki dijelovi iz Sandrine prve autobiografske knjige. Posljedice su autorski projekt Romana Nikolića, udruge Arterari i koproducenta kazališta Marina Držića iz Dubrovnika. Sandra Petrž radila je i kao koreografkinja na dječjoj kazališnoj predstavi Svaki pas ima svoj dan, naše kazališne glumice, ovdje prisutna Marina Kostelac. Sudjelovala je u predstavi Oni ulaze bez kucanja, albanskog teatra Nepentari, s kojim se predstavila na Skazu 2018. Napomenimo i to kako je Sandra glumila u više reklama i TV serija, ko bi to sad već pobrojao. Kao najistaknutiji, Sandra bi izdvojila nastup u koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski na humanitarnom koncertu povodom Međunarodnog dana osoba s invaliditetom i Dana Urika 2019. gdje je pjevala svoju autorsku pjesmu. Kao najdraže gostovanje pak ističe nastup u emisiji Multitalenti gdje je proglašena prvom Miss Online Live TV Croatia u ukupnom poretku za 2021. godinu. Evo, uistinu bogata sadržajna biografija koju sam ja još malo kratio. Evo, sada jedan od talenata naše Sandre, slijedi glazbeni broj Historia de un amor. Sandra će nam izvesti ovu divnu pjesmu u spravnju kolege Dalibora Mošnjaka. Ne, to mi stalo tenče kad smo prije, pardon.
historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagando después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no vivir. Ya no estás más a mi lado, corazón. El alma solo tengo soledad, y sé que ya no puedo verte, porque Dios hizo quererte para hacerme sufrir más. Zaista vokalno izvrsno zvuči, mislim da bi ovi kolege glazbenici koji su tu mogli razmisliti o nekoj eventualnoj suradnji, bilo prekrasno. Sada lijepo molim urednicu i lektoricu knjige, inače veoma plodonosnu pjesnikinju koja je objavila 20 svojih zbirki pjesama, uvaženu gospođu Jadranku Vargu za nekoliko riječi. Ja bih sad rekla par riječi. Draga Sandra. Draga Sandra, ti predivna duša. Što reći o tebi i tvojoj poeziji, tvojoj duši, tvojoj divnoj osobnosti? Kako u životu i tvojoj osobnosti, u tvojoj poeziji si suptilno gruba, ali i nježna, tako da me ostavljaš uvijek u očekivanju na što ću sad naletiti pitajući se koji će me sa visoki poetski val podignuti u visine tvojih nesvakidašnjih vatrenih osjećaja kojima izražavaš svoje emotivne naboje i izboje, da je to kao vatromet koji rasvjetljava tvoje bogato poetsko nebo. Dubokim poniranjem u samu sebe, introspekcijom koja zadivljuje i putom kojim svaka osoba želi koračati, zaroniti i odvojiti se od ove stvarnosti da bi se negdje pronašla, gdje sfere postojanja ne dopiru, u taj svijet nas vodiš ti, draga Sandra. Svijet kakav želiš da bude, a to je svijet radosti za životom, ali i tužim trenucima zdvojnosti kad se ljudska toplina još nije do kraja svima objavila. Osjetljujem očima tvoje duše, pažljivo se krećeš u tom astralu, reagirajući pulsarom na svaku intervenciju izvana i na svaki duši neprirodan ljudski čin kojim nas zatrpavaju od najranije dobi. Zato sam ovu knjigu čitala s posebnom pažnjom, draga Sandročka, sjećajući se našeg prvog susreta. I nikada ću se vratiti. Zaista divno, toplo, stručno, emotivno, sve ste rekli. Nemam ništa za dodati, svaka čast. Hvala vam lijepo na ovim toplim riječima. Zadovoljstvo mi je najaviti našeg počasnog gosta, Mladena Burnača. Mislim da ga nije potrebno posebno predstavljati, kantautora koji će nam izvesti svoje dvije svadbe. Mladen je inače i sam jedan vrlo dragi prijatelj i kolega koji također piše prekrasnu poeziju i čija je pjesma objavljena u Sandrinoj zbirci. Dobro večer svima. Kao što ste čuli, Sandra je moja draga prijateljica. Ja jako volim i cijenim. Pogotovo njezin rad koji je istini proživljen i veoma talentiran. Dajte, molim vas još jedan pozdrav. Igram slučaja, evo ga sinoć, ja sam imao jednu malu ekskluzivnu promociju u hotelu Westin, gdje je Sandra bila moja gošća. Tako da danas je bilo logično da dođem do tebe. Obično, od toga bude kiše, tako je nastala jedna pjesma koja se zove Što je ljubav i svi mi što imali promocije za tu pjesmu.
tu je moj gitarista Damir Benz, dakle njegov jedan instrumenta i zgodan glazban. On je danas samo malo opratni, ovdje da vidim da sam naučio svirati. Thank you.
zakopi oči, tvoja ruka me grije, suza nam lica umije, grmi tešno, ali kako već slijedi, drago se slika zaledi, jer ti ljubiš drugoga. Ispred gradske knjižnice Ante Kovačić Zaprešić sa nekoliko prigodnih riječi. Srdačno puno zahvalan, ali hvala Sandri što me pozvala u ime gradske knjižnice Ante Kovačića da sudjelujemo na ovako bogatom, lijepom, zanimljivom i vrlo emotivnom programu predstavljanja divne knjige Madonine misle posvećene Branku kojeg sam znala puno, puno godina. Sandru sam upoznala prije više od 11 godina, nećemo sada računati, i ono što me oduševilo na prvu, a to je bila njezina zarazna pozitivna energija kojom zrači, a to me oduševljava i danas. Jako nam je drago da u našoj knjižnici, u našoj zbirci, i to zavičajnoj zbirci, imamo Sandrine knjige. Tako će se i ova knjiga ubrzo naći na našim policama, ali ono što je nama još važnije i u rukama naših korisnika, pa će i oni moći u tome uživati. Ono što Sandra jest ili ono kakva ona jest, a pozitivna, to znači pozitivna, iskrena, emotivna buntovnica, bez lake na jeziku, ali isto tako i borac, i sve ono divno što ona govori, protkala je kroz riječi u ovoj zbirki pjesama, zbirci pjesama, ali ne samo pjesama, nego i tekstova, možemo čak reći memoara, možemo reći poruka dragim ljudima koji su na isto takav način i njoj vratili porukama koje se također nalaze u ovoj knjizi. Rekla bih da je u svakom slučaju Sandra svestrana umjetnica. Piše, pjeva, pleše, glumi, a jedan od medija je također i pisana riječ. Tako da se nadamo da ovo nije zadnja šesta knjiga, nego da ćemo je još puno puta naći, pa i tako popuniti još nekoliko polica na našoj, u našoj knjižnici. Hvala Sandra. Hvala gospođi Maji na divnim riječima. Sada, konačno, slijedi jedan set poezije iz zbirke naše autorice. Zadovoljstvo mi je pozdraviti Marinu Poklepović-Kostelac, filmsku i kazališnu glumicu, koja će nam čitati pjesmu Beskrajno plavo.
beskrajno plavi. Zamisli. Respektirajući respekt, respektabilne granice svemira nudi božanstvena svjetlost. Osluškuješ li tu čarobnu nestvornu stvarnost? Razmišljaš li o egzodusu svog bića? Zaslužuješ li nešto bolje i više? Da se smjestiš tamo negdje i postaneš plavo, beskrajno, s dušom bez tjelesne boli, svemoćno, materializirano na nekom letećem oblaku bez grana težine fizičkog. I tamo sa mislima na vječnom godišnjem odmoru. Jednostavno si samo plavo, beskrajno. I sve je tvoj dom. Tamo je tako lako samo biti, nemati ni osjeta, ni mirisa, ni odgova, ni okusa. Postaneš i ostaneš beskreno plavo. Sve i svi. Putujući je lagano. I samo postoje. Nemoguće. I onda se naglo vrati. Osjetim bol povratka u fizičku. Respekt. Svakog mogućeg respekta. Najrespektabilniji je ispred mene u fizičkom i svakom drugom mogućem obliku. Upravo sam uronila u beskrajno plavo pogledom u tvoje oči. Bez okos razume se. I vrati mi se onak svaki osjet. Srce je opet zakucalo. Mirisao si kao uvijek najbolje. Zagrlio si me. Razvijedio uspjehom. Pokazujući biserne zube. Vratio mi se okus slanoće koji je upravo priznao kut mojih usana. Jesu. To su suze. Udahnula sam ponovo u život ovdje i tu i sada. Imam srce, imam dušu, nisam sama. Moje beskrajno plavo kaže mi mama. Moram samo reći, ne znam je li divnija pjesma ili je divnija ova interpretacija. Divno, Marina ostane tu, ali sad ćemo zamoliti prije tebe. Beskrajno plavo. Ovaj divan mladić, prekrasni plavi Močimane, Dominik Popović, autoričan sin. On će nam izvesti pjesmu Prolaznost. Dobro čujem se. A faca se nema šta. Prolaznost. U besedskom traženju smisao, sve dok nam utražen na rukama ne umirisa. Nema ti slobode ni prava, niti naše odmah. Umili smo već odavno pod nečijom čiznom, ostajući bez zraka. Redaju se zaveze i recke, padaju zavese i maske, plaću suze ranjenika, valjaju se osmisi slavke. Skidaju se ljubavnici u obližnom grlu, guli se koža, mijenjaju se boje, samo tako ide sram. Pokopaj smrt u duboku jamu, napravi sprovod za nju, ostavi je samu i zahvalio se na odlasku. Hoćeš li dozvoliti crvima da se igre? Zvuk zatvorenih vrata stavlja točku za kraj. Prebaci sklopku stuga na sreću, ako možeš. Imaš tu dovoljno godine za smrt. Tu boku unutar nema ničega. Ništa nije nestalo. Nestalo je tlo pod nogama, a
ti ih dalje mičeš prstima. Proljeće, ljeto, jesen, zima. Nitko zaglavi u godišnjim dobima, ali zima kad tad probuta i proljeće, i ljeto, i jesen. Usisa ih i sludi sve njihove ljepote i oboji ih u bijelo. Tad je gotovo, a vani i dalje miriše ljubičica i zaziva život. Lijepo, divno, pukovno, onako, mladenački. Vidi se da ima tu mamin umjetničku crtu. Naša Marina Kostelac, Pokletović Kostelac, ponovno. Ja sam Kostelac, ali Pokletović. Mm-hmm. Zbog nekih prijatelja, ovaj, makar je zbog koji stjeci, tako ostalo. Dobro, onda se nama Marina Kostelac. I neka druga je. Neka druga je. Neka druga ja, nasmišena i moćna, sazdana od najfinijeg zacementiranog zida suza. Neka druga ja gleda vas, dok ispod krinke šije krvavu žilu kucavicu. Neka druga ja brusi jezik svakodnevno, oštrom velikom turpijom. Neka druga ja stoji na pozornici uspješnih, velikih, radnih i čeka vaš nakon. Neka druga ja upija požave, pije poplave, smiruje potrese i vrišti, tere se, pobjeđuje ratove. Neka druga ja leti s krtirima, spava s anđelima i grli se s oblacima, putuje zajedno sa svojim snovima. Neka druga ja čupa zatočen mene, neka druga ja tjera moje sjene, neka druga ja gleda mene u ogledalo, briše moje trepavice, diže me spoda, oblači moju narost, grli moju krhko, šamara moju tugu, vadi me iz groba, svijetli mi u mračno lice, vuče me iz kuta zaboravljenih. Neka druga ja i ja čista smo istina. Hvala ti na ovoj prekrasnoj interpretaciji, zaista. Možeš i do mene će sjesti. Sad, nakon ove interpretacije Marine, sad bi kao trebao ja biti nešto dobro probat ću na nekom tragu bar. Plima i Osijeka. Nabaci crne oblake na mene, a ja ću ih razgrnuti modrom zalijesom ljubavi. U sunču ću boje zore, smrt ću boje more i uspavati te lahorom mirisne fantazije svemirskog spajanja. Uroni u duboke noćne rupe, a ja ću se zajedno s tobom valjati u njima i pronaći iskru koja će te vratiti natrag k meni. Laži mi jeca i musnulih zvijezda, a ja ću ti istinom pomoći da zakopamo laži i razgubimo zvijezde da ljepše sjaje. Pošalju plimu, a ja ću Osijekom utišati nemir u tebi, smiriti nemirne valove, grudima ugušiti bol u tebi, ubiti tvoje demone, mislima te privući k sebi bliže i onda te tako svojom plimom dohvatiti i obuzeti. Tebi darovati živo, mirisno proljeće, osunčano ljeto, znojene noći. Vrhunac ponoći do jutra, sve do kraja, dok ti ne postaneš Osijek, mirno i spokojno moje. Autorica Sandra Petrž obratit će nam se sada sa svojim govorom. Pozdravimo i molim vas još jednu pjesmu. Ja se to slušam, kad vi to čitate, ja uopće ne znam ko je to napisao sve. Ovo beskreno plavo tu moje, hvala ti što si mi izabrao za svoju mamu. Marina, ubilo si me, naježila sam se i ne znam, ajde krenut ću sa govorom. Naravno, ja sam svoj govor napisala.
Zahvaljujem se svima vama koji ste večeras ovdje, svima koji su u mojoj knjizi, ovim ljudima za stolom i svim studionicima programa te medijima. Svi su oni i svi ste vi tu gdje jeste s razlogom. Inače, ako ne znate, danas je Dan Anđela. Tobi Ganjte iz turističke je rekao, jel može 29, ja sam rekla može, ja nisam pojma imala da je to Dan Anđela. I to je točno, točno tako se danas to moralo dogoditi i vi svi ovdje ste moji anđeli. Hvala gradu koji je sponzorirao tiskanje moje knjige te turističkoj zajednici koja je ustupila ovaj lijepi prostor. Ovim putem kažem hvala Bogu, hvala mom sinu, hvala mami i mami broj 2 i hvala profesorici Silvije Bosne koja zna zašto sam baš nju izdvojila. Ok, ne zna, zna. Zahvalila bi se i moderatoru Anđelu Kantić-Blažević. On je moj prijatelj, glumac, pjesnik i pisac. Mi smo se nahvalili, brate, pa smo mirni. Čija je pjesma Ti si izvor moje sriće bila predstavljena na Šibenskom festivalu ove godine. S ovom knjigom Madonine misli napokon završavam svoju osobnu eru tuge, boli, plaća neizvjesnosti, izgubljenosti, eru borbe za goli život, eru razočaranosti obitelji i prijateljima. Naime, od rođenja prošla sam pakao i nosila jako težak križ, koji sam na posljedku već i vukla jer ga nisam mogla nositi. Ipak, najtužnija godina je bila posljednja, jer je umro Branko. Tata mog sina, koji mi je bio biološki, ali je bio tata i moj muž. I zato upravo s tom posljednjom velikom tugom ja završavam ovaj period. Ovdje su večeras kćer Hanja, unuka divna, i zet Karlo, kćer unuka moj pokojna supruga, te bih zamolila mojeg sina da im pokloni moju knjigu i da Ognjen Karabegović to zabilježi. Evo, molim vas lijepo, možete doći slovo. Autorice, to jest moju riječ, i nakon toga bih samo pjevala, glumila, plesala i bila sretna jer sin ja to itekako zaslužujem. Hvala svim mojim olujama u mom životu, pročistili su mi put i sad je sve čisto i kristalno jasno. Ova knjiga posvećena je od mene i mog sina Dominika Antonija, prerano preminulom suprugu i ocu Branku Petriša. Znam da pišem teško i crno, a opet ogoljeno i sve je istina. Ja ne znam i ne želim lagati svijetu. Ranjena sam kao i svi, netko više, a netko manje. Moja ranjenost nalazi se u najvećim dubinama mene i izranja van u stihovima. Ovaj svijet ne zaslužuje toliku količinu istine, a ja ne zaslužujem da mi dodatno solar otvore na ranje. Vidjet ćemo što mi život dalje nosi. Neko me je pitao što predstavlja ova naslovnica. Naslovnica ove knjige prikazuje nebesa i Madonu koja je ovozemaljska fizički, ali duša joj ne pripada ovdje. Pogled joj je spušten jer se srami ljudskog zla, znajući da čovjek uništava ovaj prekrasni planet. Madona je sputana jer joj ovaj svijet ne dopušta da govori istinu i kruna od trnja simbolizira pomirbu sa tolikom količinom boli, znajući da to mogu podnijeti samo oni izabrani od Boga. Za kraj, danas sam posebno lijepa, je nosim kreaciju Buži Atelija, koju je izabrao moj sin, Haljinu. Šminka Makeover studija i zajedno su to Brankica Capan Vučić i Vivian Vučić, molim vas to reći. Mama i čer. Mama.
moje cure dugogodišnje, 10 godina moje frizerke, je Potamex. Tehnička podrška, razglas, e da nije njega, ne biste me valjda čuli. Dobro vikala bi ja, ali Dalibor Moštak. Legendo, hvala ti, hvala ti. Imaši prijatelj. Užasno sam razočaran zbog napona struje. Ok, ali mi se i dalje dobro čujemo. Ok. Žao nam je. E, ovako je. Pardon, za sedmu knjigu će biti puno bolje. Cvjećarnica Deni, dakle ovi aranžmani za stolom, njih je napravila Hanja Petar. Hanja, hvala. Vizualna karta Hrvoje Škoro i moram se zahvaliti Davorinu Lajku koji me poznaje 20 i nešto godina i koji je printao svaki dan isto čekanje u Instagram. I ajde, dobro, došli smo do kraja. Hvala ti, Davorine. Fotograf Olenka Mabegović, hvala ti prijatelji, imat ćemo odlične fotke. I tu je kao gost danas i Mario Draošnik koji isto tako radi odlične fotke. Još jedan hvala svima vama i svim kolegama, medijima i svima koji ste danas uz mene. Marina, opet moram ponoviti, ubila su me. Hrvoje, Snuti, Mladen. Ljudi za stol, grad, turistička, moja kuma Ljubec, Kornelija, Ivona i tako dalje, ima vas jako puno, Maja, Božica, mislim ima vas, ne mogu vas sve pobrojati, hvala svi susjedi koji sa mnom šećete svoje pesike i ja skupa s vama. Da, ovaj, naša meni je sad sama doma, tako da se evo, idemo dalje s programom. Hvala. Hvala i tebi, divna dušo, naša draga Sandra, naša autorice. Idemo dalje sa programom. Može još malo glazbe, može, no? Hrvoje Ban i Dalibor Moštak izvešće nam pjesmu Mata Miroslava Škore. To je inače bila omiljena pjesma Sandrina pokojnog supruga Branka. Pozdravimo dečke jednim pjesmom. Inače, koji me znaju, znaju da svira na tamburešnom sastavu Savski valovi i ova pjesma se svira na raznim feštama i to, tako da slobodno se u refrenu pridružite, da ne bi ovako bilo solo, odnosno duo varijanta. A kažem pjesmu. Zaista prekrasno. Dragi naš Branko, mirno spavaj, ostao si nam zaista svima u srcima i u srcima svoje Sandre, Dominika, Hanje, svoje divne obitelji. Slijedi još jedan glazbeni broj, evo da se ne raspadnemo. Naša Sandručka i Tomislav Tenšek Snupi, ovaj gospodin virtuoz na gitari. Sandrina autorska pjesma, Nemojte svirači. Thank you.
duboka je i gorka je. Nekako i nekako mi srce mi od ljubavi. Nekako i nekako mi srce mi od ljubavi. Nemojte si raći, nemojte nako, bio li on tužan zoviti mirane. Pustite da viđe, pustite da plaće, neka me počuje i samo probuje. Nemojte si raći, nemojte nako, bio li on tužan zoviti mirane. Ljubav i usta otvoriti.
Sve tako nedolično za mene, a sve savršeno za tebe. Teško mogu shvatiti onu stranu bez njega. Provela sam sate i dane pokušavajući ti otkriti ljepotu slobode. A ti si me samo drgala osmijehom. I onda shvatih da su moji okovi nevidljivi, krila spuštena. Mogla bih letiti prostranstvom kad bih to htjela. Dok ti oduševljeno letiš u okolnom prostoru i veseliš se na tezi. Nevidljivi okovi koje sami stvorimo, ubijaju me i lume nad pisilom. Sami smo krivi za to. Naš Dominik. Grlite. Samo si ti sve. Grlim te dužinu svih ovih kilometara koje nas razdvoje. Širinom zemaljskog prostranstva i jačinom sunčeve energije. Obzirom da je ti isjavaš kao sunce, neće ti spržiti moja jačina. Samo ćeš se udostručiti ljubav. Lijepo. Ponovo Marina. Sandrački habitus. Slušam tišinu u najdubljoj dubini vrišteća djela. Nisam ne poludila. To je pojavno mi je posljedicu vremena tamo ugrađenje. Zakasnili ste. Hranive tvari, kisik, uspjela sam zadržati za sebe. Vi ste poždara moje slatke, koje meni nisu trebali, pa bez obzira i na tu činjenicu, uzeli ste nešto moje. Jeste li baš to željeli? Slojevi to paklenu odrastanje, ljuštila sam sloj po sloj i neukričan je nigdje mi potpuno sami. Jeste li mi ponudili pomoć? Mrtvačka tišina u vrlogi. Visala je svijetom zvanove četvine. Grozomanih stvaranja tajne vojske zrtvake. Životnog odrastanja, prostečke filozofije društva. Široka percepcija i svjesnost nečovjekovih izdanaka koji se kote dovodom u stanje šoka. Respiratornih aritmi, infarkta, zamrzavanje slike, turbulentne boli, normalno se posljedicama. Jeste li dobro proučili moj habitus? Svojevitu obgrljenu ljubav oblačim u sebe. Dio po dio. Kao što sam ljuštila svoj pakao djetinjstva. Pod taj plašt stanu svi oni koji su mi pomogli u društvu onog pakra na bilo koji način. Pacifisti, nestanete pod onoj bolešti. Ili jeste, ili niste uz ovo srce. Nepoznani gosti, nepoznani gosti. Ali ste se uporno gurali tamo gdje vam nije mjesto. Slušam tišinu u najdubljoj dubini vrišteček, ja, ime, nisam poludila. Svjesna sam ništavosti vaše šture biografije s kojom niste poludili nikome pa ni sebi. Postojanje mora imati neke smisla. Ne popuštaj. Ja ne popuštaj. Samo uvijek.
mir i tišini. Eto što čini godina proizvodnje. Najljepši je osjećaj kad postaneš bolje za sebe. Mi mišli smo se u eksterijeru prolaznosti svijeta. U interijeru mračne lupine ničega. Nismo se uspjeli ni dotaknuti, samo smo iskliznuli vremena kroz prste kao pjesak, kao voda, kao zrak. Gledamo samoću na prežadenog trenutka i odišemo turbulentno previrane misli. Ponekad i oni koji su mislili da su veliki ispadnu mali pa se iznenade. Mislim da je to prijelomni trenutak kad se ti veliki sjete da smo svi jednaki na ovom svijetu. Nažalost po njih, pa možda ih tamo očekivane pluse učini bolim ljudima. Sve dođe na svoje, ne radi se o fizičkom šamaranju. Baš sam ponosna na sebe, što u mojim objavama na mojom profilu više nema prekucavanja i prozivanja vezano za politiku ili zlostavljače. Ostavljam to drugima, neka se pokažu i dokažu, bore i izbore za sebe. Hvala vam, Mira Jašarević. Ja sam sve to samo odradila, a sve što je više, javno postavljam u jednu ladicu, zaključavam, i stavljam ovdje sa šifrom. Ključ baca, a šifra zaboravlja. Ne želim više preveti svoj život i svoje biotičke svijete bivšim smećima. Sve što je bivše, ostaje u ladici za bivše. Tko je to zaslužio da ga ja svojim prozivkama reklamiram? Nitko. Imam najbolje ljude i najbolje prijatelje, i najbolje kolege. On zaslužio najbolje od mene. Hvala na pažnji. Hvala vam, Veronika. Prekrasno. Moram reći, divna je ova spoznaja i Sandrina samo spoznaja. Evo još jedna pjesma u mojoj interpretaciji. Bogatstvo tvoje tišine. Kad svira tišina u buci na krovovima grada na užarenom asfaltu. Kad mir nadglasa sve nemire u turbulenciji napijućih živaca i svjetlećih ratova svemira, a ti čivaš u svom svemi. U miru. Slike ispred tebe prolaze kao na pokretnoj traci. Visokim tonovima paraju nebo, a tebe svira tišina u tvom malenom najvećem carstvu beskrajnosti, beskonačnih ljubavi. I tvoj mir je u tvom svemiru. I čitav svemir je u tvom miru. Božanstven osjećaj svekolike snage u beskompromisnom željenom bogatstvu skromne veličine sebstva. Tako je najljepše. Tako je ljudski za ljude. Da, baš tako. Tako je još našu promotoricu, profesoricu Siliju Bosner. Budi ti. Budi ti. Nije dobro. Ni kad te guraju, niti kad te vuku. Padni sama. Ostani sama. Hodaj sama. Prljavi igraju prljavo. A onda ja, čista, prljave opere. Zaista ste upravi.
Dojmljivo je isto. Prije kraja uživajmo još malo glazbe, poslušajmo našu Sandru sa svojom novom autorskom pjesmom Mi postojimo. Ne znam tekst. Ok. Nova je, ajde, oprostit ćemo. Mislim, nadam se da ste svjesni što imate ovdje u Zaprešiću, možda sam malo osoban, ali zbilja je to činjenica. Jel se slažete? Zbilja je posebna sve strana. Evo, što reći za kraj. Najljepša hvala svima vama na dolasku. Autorica će potpisivati knjige, tko želi može kupiti knjigu kod našeg dalenika. Hvala lijepa svima, ostanite na kratkom druženju uz kolačiće i evo, doviđenja do neke druge prigode i do iduće knjige, kaže profesorica Bosna. Hvala vam lijepa, dragi ljudi.
Eto, dragi naši, mi nismo se uspjeli javiti kad smo izašli iz busa, jer smo žurili, malo smo i kasnili. Da. Naravno, ekipa se već pobrinuli gdje smo i dobio sam pohvalu, nadam se da je obuhvaćena. I onda im je svima laknulo kad su nas vidjeli i počeo sam snimat, vidjet ćete cijelu promociju knjige, jako lijepa knjiga. Da, jako. Dobili smo i poklon. Na knjigu jednom znak pažnja za mene. Ružica i čokolada koja je u torbi. Evo tako, još ovim putem zahvaljujem jedan put na našim lijepim poklonima koje je gospođa Sandra dala. Eto, mi ćemo ovaj vlog zatvoriti ovdje, je tako? Da. Mi zatvaramo ovaj autobus. Evo, mi smo upravo na autobusu. Da, i čekamo bude Zagreb. Da. A sutra se ponovo družimo, ali u drugom ritmu. I pratite nas dalje. Pozdrav. Pozdrav.